Dame i gospodo, ekscelencije, poštovani prijatelji, hvala vam što svojim prisustvom izražavate poštovanje ovom velikom crnogorskom prazniku. Sve vas srdačno pozdravljam i građanima Crne Gore čestitan 21. maj, dan nezavisnosti. Posjećanje na datum kada smo prije osam godina mirnim putem obnovili državu ispunjava nas ponosom bio je to najveći civilizacijski iskorak u ovom dijelu Europe u novijoj istoriji sa nezaborav. Prva velika crnogorska pobjeda u kojoj nije bilo gubitnika. Neću ipak danas govoriti o epskom mitu, o neporobljenom crnogorskom duhu, neću podsjećati na burnu i dugu istoriju crnogorske borbe za slobodu i nezavisnost koja traje još od nezavisne države duklje hoću o Crnoj gori danas, koju gradimo, o kojoj svjedočimo, o njenom progresu na unutrašnjem i na međunarodnom planu. Od najnerazvijenije republike nekadašnje Jugoslavije postali smo najprosperitetnija ekonomija na Zapadnom Balkanu. Država za primjer po svojoj stabilnosti, multijetičnosti i poštovanju različitosti. Pouzdan susjed, što potvrđujemo u svim prilikama, pa i danas, kada izražavamo solidarnost i saosjećamo sa našim prijateljima u Srbiji, Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj, koje su pogođene elementarnim nepogodama. Postali smo uvažen međunarodni partner, lider u europskoj i evroatlanskoj integraciji. Rezultati koje postižemo su toliko značajniji jer su nakon prvih godina ekonomskog uzleta ostvareni u vremenu razarajuće globalne ekonomske krize riječju. Sva dostignuća nezavisne Crne Gore bila su moguća, jer su čvrsto oslonjena na temelje istorijskog triumfa 21. maja 2006. Na uspjesi nas ne mogu zavarati. Znamo da obnovom nezavisnosti i međunarodnim priznanjem nijesmo stvorili Crnu Goru po mjeri potreba njenih građana, niti na nivou standarda razvijene Evrope 21. vijeka. Jesmo, međutim, najvažniji uslov. Mogućnost, pravo i odgovornost da takvo društvo stvaramo i da ga učinimo razvijenim i stabilnim. Od toga kako ovaj posao budemo radili, zavisit će ne samo kvalitet i ugled države u kojoj živimo, već i sudbina ideje koja je pobjedila 21. maja 2006. Investicije i razvoj zasnova na konkurentnom preduzetništvu, uz beskompromisnu vladavinu prava, efikasnost institucija sa osloncem na znanje, vještine i profesionalnost, jedini su put uspješnog prevazilaženja naslijeđenih slabosti, od podijeljenosti do zaostalosti i put dalje stabilnosti i napretka. To će biti mjera uspješnosti i države i njenih građana. Crna Gora je raskošno bogata baštinom raznolikosti i jedinstveno sažima brojne identitete, mediteranski, orijentalni, vizantijski, balkanski. Ona svojom politikom dejstvuje pomiriteljski i predstavlja zavičaj ideje integracija. Hoću reći u današnjoj, nezavisnoj, Europskoj demokratskoj Crnoj Gori bezbjedno na putu integracija mi smo slobodni pred tradicijom i obavezni i odgovorni pred modernom vizijom Crne Gore integracije u NATO i EU su naš nacionalni i državni interes. Zato oko toga ne možemo kalkulisati sa bilo kime, ni sa malima, ni sa velikima, ni sa starim, ni sa novim saveznicima. Pravi prijatelji i partneri će razumijeti ovu promišljenu u historijskom iskustvu utemeljenu potrebu i prihvatiti je. Jer to očigledno nije pitanje samo crnogorskog interesa, već je pitanje budućnosti regiona. Sledstveno i pitanje evropske budućnosti, time i budućnosti alijanse. Crna Gora će završiti svoje obaveze i bit će spremna za poziv do samita NATO u Velsu. Da li ćemo dobiti poziv ili ne, to će u određenoj mjeri biti indikator procesa na globalnoj sceni i pokazatelj kuda svijet danas ide. A to već ne zavisi od Crne Gore. Pa ipak u vrtlogu novih i nepredvidivih izazova na globalnom planu mi moramo naći način da sačuvamo svoj identitet i da obezbijedimo sigurno mjesto na mapi buduće ujedinjene europe samo takva crna gora može biti pouzdan politički partner i siguran dom svojim građanima neka nam je vječna crna gora